prvenstveno kao dosadašnji nositelj liste koristim prigodu da vam se zahvalim na praćenju rada liste i otvaram ovu presicu. Kad smo prije nepune dvije godine startali ovu političku priču, na određeni način kao i svi ljudi koji su eto, barem malo inteligentni, imali smo određene sumnje prema vlastitom angažmanu. Često se sumnje, međutim, radom u gradskom vijeću raspršile su se i ranije rezultatima u kojima smo poručili zadovoljavajuće, dakle, rezultate, broj vijećnika koji su imali u gradskom vijeću, broj 3, je bio onda iznenađenje i za dubrovačku javnost. Radom, to nije bila pogreška, ispostavilo se da je bila riječ o jednom dobrom potezu, između ostalog i zato što smo svojim djelovanjem u gradskom vijeću pokazali kako se u politici može djelovati na jedan drugačiji način, koji možemo definirati kao način u kojem oni koji djeluju u politici su okrenuti prema općem dobru i javnome interesu. Upravo našim takvim djelovanjem pokazali smo kako izgleda i političko djelovanje suprotnog predznaka, dakle ono koje nije usmjereno prema javnom interesu i općem dobru, nego prema nekakvim zasebnim interesima, a to se djelovanje najčešće u posljednje dvije godine ovdje prepoznavalo kroz sintagmu dubrovački dogovor. Dobra strana našeg uključivanja u politiku bilo je i to što smo u samom gradskom vijeću, a izvan njega, uspjeli naći i međusobno se prepoznati, dakle, sugovornike i partnere u nekom budućem političkom projektu koji je također usmjeren prema onome što stalno naglašavamo, a to je bilo javni interes i opće dobro. Danas smo se okupili ovdje da bismo predstavili upravo takvu jednu zajedničku listu na kojoj smo se našli svi mi koji smo se prepoznali kao nositelji jedne nove političke priče u gradu Dubrovniku. Ta lista je stavila sebi u zadatak da izvuče na birališta i one građane koji su do sada bili rezignirani lošom politikom. Ta lista drži da predstavlja jednu istinsku demokratsku opciju. Prvenstveno zbog toga što je ona unutar sebe demokratski strukturirana. Na koncu, ta lista je učinila jedan iskorak naprijed u odnosu na ono gdje smo bili prije dvije godine. Tada smo, ako se sjećate, imali određene rezerve prema funkciji gradonačelnika, zbog toga što Zakon o lokalnoj i regionalnoj samoupravi daje ovlasti gradonačelniku koje ruše nešto što bi se moglo nazvati balans između zakonodavne i izvršne vlasti. Odlučili smo se danas za jedan korak naprijed, a to je da kao lista ponudimo i gradonačelničkog kandidata. Taj gradonačelnički kandidat, u to smo uvjereni, je kandidat koji je otvoren za dijalog i ukoliko neće zlorabiti ovlasti koje mu Zakon o lokalnoj i regionalnoj samoupravi daje. Taj kandidat je jedan odlučan kandidat, a napose jedan slobodan kandidat. On je kandidat jedne nezavisne liste koja donosi odluke vlastitom glavom, dakle koja ne donosi i ne provodi odluke iz neke središnjice ili iz nekog centra moći. Taj te kandidat sjedi ovdje desno pored mene i zove se Maro Kristić. Kandidacijska lista grupe birača nositelja Mara Kristića je kandidacijska lista koja će i dalje nastaviti raditi na dobrobit građana Dubrovnika, grada Dubrovnika, javnog interesa i općeg dobra. Kako ova lista ima i potporu Mosta nezavisnih lista, ja bih zamolio kolegu Petrova da vam se sada objasni.
Poštovani Dubrovčani, Maro, svi predstavnici medija. Poštovani Dubrovčani, svi predstavnici medija, meni je zaista čast pozdraviti vas skupa sa ovim ljudima koji danas sjede kraj mene, jer neovisno o svojim njihovom prijašnjem političkom djelovanju, strankama, inicijativama su pokazali da su slobodni i da su nepotkupljivi i da im je zbog toga Dubrovnik iznad svega, iznad bilo kakvih interesa. Mi kao MOST možemo sjediti samo s takvim ljudima. Meni je zbog toga stvarno čast biti ovdje skupa s njima. Svi ste vi svjedoci što se događalo u Dubrovniku posljednjih dana i kakvi su motivi bili dosadašnjih stranaka, gdje Dubrovnik zapravo njima, što se sada vidi, predstavlja samo kolač koji dijele. Ja se samo pitam u tom trenutku što Dubrovnik znači njima i što znači Dubrovčanima i da li će Dubrovčani podržati takvu politiku koja postoji već zadnjih 20 godina. Ja ne znam i nisam vidio da oni razmišljaju o Dubrovniku u skladu sa njegovim ljepotama i njegovim vrijednostima. Ono u što sam se uvjerio, pogotovo zadnje 2 godine, da ovi ljudi koji danas sjede tu i tim Srđe naš i ekipa ispred Mare Kristića su pokazali u radu i u gradskom vijeću da su nepotkupljivi. Mi smo mogli ići kao MOST sa nezavisnom listom MOST-a. Nama to nije u interesu. Mi smatramo da se politika mora voditi iz grada, a ne iz Zagreba ili nekog drugog mjesta. Mi smo tražili ljude koji su autentični i kojima je stalo do njihovog mjesta. Mi smo ih pronašli, odnosno oni su pronašli nas. Ja zato zaista molim Dubrovčane da daju povjerenje svim onima koji danas predstavljaju ovu listu predvođenu gospodinom Marom Kristićem. Sve one koji do sada nisu izlazili na izbore, koje razumijem zbog njihovog odabira, jer nisu imali za koga. I sve one koji su razočarani sadašnjom politikom velikih stranaka. Nama, MOST-u, je u cilju okupiti slobodne ljude. Slobodne od bilo kakvog interesa, osobnoga, bilo kakvih poznanstava. Slobodne u svojem razmišljanju i u njihovoj želji da svoj grad učine bolji. Vjerujem da će to ljudi prepoznati zato što Dubrovčani konačno imaju mogućnost birati slobodne ljude. Hvala. Poštovani predstavnici medija, drage Dubrovčani, dragi Dubrovčani, dragi kolege i suradnici, sve vas lijepo pozdravljam i dozvolite mi da vas obratim kao gradonačelnički kandidat i nositelj kandidacijske liste grupe birača Mara Kristića. Čast i obaveza predvoditi tim ljudi koji svojim dosadašnjim političkim djelovanjem nedvojbeno pokazao da se isključivo spreman boriti za javni interes. Naša zajednička kandidacijska lista jamstvo je da ćemo se svi skupa i dalje boriti za još snažniji i uspješniji Dubrovnik, na dobrobit nas i naše djece. Zajednički, jedine dvije opcije koje su u prošlom sazivu Gradskog vijeća grada Dubrovnika od prve sjednice se istinski borile za javni interes, sklad, mjeru i poštenje najizgledniji su pobjednici budućih izbora. Zahvaljujem na podršci kolegama iz MOST-a i gospodinu Božu Petrovu koji su svojim dosadašnjim radom na najbolji mogući način pokazali kako se lokalna politika može voditi časno i isključivo u javnom interesu. Nakon ovih izbora s punom ću odgovornošću preuzeti ulogu gradonačelnika grada Dubrovnika i zajedno sa svojim timom ljudi i s građanima planirati njegov budući strateški uravnoteženi razvoj. Nastavit ćemo i razvijati i unapređivati sve dosadašnje dobre projekte koji su u javnom interesu. Dubrovnik je grad bogate povijesti i tradicije. Dičimo se komunalnim vodovodom iz 1438. godine.
visoko školstvo pokrenuto u Dubrovniku 1658. godine. Moramo napraviti sve da Dubrovnik u 21. stoljeću ima opskrbu pitkom vodom i pročistač za vodu. Usvojit ćemo i provoditi projekte unapređenja obrazovanja, jer u svemu tome najbitnije je da naša djeca i da se našoj djeci omogući najkvalitetnije školovanje, jer oni su naša budućnost i naša sigurnost. Pokrenut ćemo izgradnju sportskih sadržaja i infrastrukture poput novog nogometnog stadiona na Lapragu, trodjelne sportske dvorane, atletske staze, predložit ćemo i druge projekte koji će unaprijediti kvalitetu života svih nas građana, ponuditi perspektivu mladima, a u svemu zadržati mjeru i sklad. Zahvaljujem. I na kraju, htio bih pojasniti status mene i mojih kolega, bivših članova Hrvatskih laburista Stranke rada. Moje kolege i ja izlazimo iz Hrvatskih laburista, s kojima smo na prošlim izborima ostvarili vrijedne rezultate u gradu Dubrovniku. Izborno zakonodavstvo ne prepoznaje mogućnost zajedničkog djelovanja političke liste i kandidacijske liste grupe birača. No to je samo jedan manji organizacijski problem. Zbog narušenih odnosa između županijske i gradske organizacije Hrvatskih laburista, mi smo kao gradski vijećnici već dugo vremena nastupali praktički kao neovisni. Svo vrijeme stavljali smo i stavljamo interes grada Dubrovnika u prvi plan. Stoga smo odlučili na ove izbore izaći zajednički sa nezavisnom listom, jer držimo da je nastavak naše zajedničke borbe za moralnost, sklad i poštenje pod presudom značaja za Dubrovnik. Zahvaljujemo laburistima i našoj potpredsjednici gospođe Nensi Tireli i želimo joj puno uspjeha u radu i pobjedu na predstojećim onoga stranačkim izborima. Ako ima nekih pitanja, veoma rado ćemo na njih odgovoriti. Mogu li ja biti Jasenček i Dubrovnik Net? Interesira me, jeste li već odredili ko će vam biti zamjenici za zamjenici gradonačelnika? I interesira me kako komentirate ova sad zadnja događanja u odnosima i koalicijama HSS-a, HDZ-a, HNS-a i uopće, to bi me posebno zanimalo gospodina Petrova, kako komentira ovo da zapravo ide na kandidirao se čovjek koji ima pravomoćnu presudu sad na ovim sljedećim izborima. Zahvaljujem. Dakle, moji zamjenici će biti gospođa Dolores Lujić i gospodin Živo Dražić, na koje sam posebno ponosan i zahvaljujem im što su spremni podijeliti ovu odgovornost zajedno sa svima nama. Molim samo vaše drugo pitanje. Htjeli ste komentar situacije sad? Pa dakle, ona samo pokazuje ovo o čemu smo svi skupa govorili, dakle da se preostali političari na političkoj sceni grada Dubrovnika bore za partikularne interese. Ova zadnje njihove rotacije, svakodnevne promjene uloga u političkom životu zapravo pokazuju da im je javni interes nešto za što se nisu spremni boriti. Bolje bi da na vaše pitanje... Bolje bi da na vaše pitanje o tome bili jedan pravomoćno optuženi čovjek trebao biti gradonačelnik, zapravo odgovore Dubrovčani na sljedećim izborima. Ne želim vjerovati da će Dubrovčani pokazati interes da njihov grad, koji je spomenik kulture, ne u Hrvatskoj, nego u svijetu, bude takav čovjek. Toliko što se tiče mene, a mislim da bi bilo konačno vrijeme, da je sazrelo vrijeme da državna razina zapravo konačno definira tko su ljudi koji smiju biti političari. Jer po meni političari trebaju biti časni ljudi, oni koji se bore za opći interes. Ne vjerujem da to mogu biti oni koji su pravomoćno optuženi za bilo koju stvar.